Pozdrav svima, s nama je ponovno Luka Nižetić. Luka Nižetić! Doris, meni ti je ova kuhinja famozna. Jel da? Ima li još nekoj boji možda? Naravno, ti biraš boju. Samo ne znam, jel mi stane u stan? Luka, to je kuhinja po mjeri. Jo, ja i mjerenje... Ne, prima sve mjeri. Čekaj, ja izaberem boju, prima izmjeri. Bingo. I kako će to na kraju izgledati? I onda ćemo ti sve to lijepo pokazati u 3D-u. Ludilo, brale. Jel da? Mm-hmm. Eto, pronađite i vi svoju inspiraciju uz atraktivnu ponudu Prima kuhinja. Uzimam.